dragi moji, u životu se susrećemo sa različitim ljudima. Neki ljudi nam manje pašu, neki nam više pašu. Onda kada se susretnemo sa ljudima na koje imamo određenu reakciju, tada imamo priliku da spoznamo nešto o sebi i da poradimo nešto na sebi. Naime, svaki put kada se konfrontiramo sa drugom osobom, između nas se događa takozvani proces zrcaljenja. Mi u drugim ljudima vidimo nešto što mislimo da je njihovo, a u stvari u drugim ljudima vidimo ono što je naše. Zašto? Zato što mi ljudi jednostavno u svijetu oko sebe možemo vidjeti samo ono što se nalazi u nama. Neki filteri kroz koje mi filtriramo svijet izvana prema unutra, izonutra prema van, već su postavljeni u nama. Tijekom cijelog našeg života oni su se utemeljili i nadalje mi život promatramo kroz te filtere. Zato se kaže da mi u svijetu oko sebe vidimo samo ono što mi jesmo i ono što je već u nama. Onda kada se susretnemo sa ljudima sa kojima se dobro osjećamo, tada zapravo osvještavamo neke svoje dobre karakteristike i neku ljepši dio sebe, ajmo reći. A kada sretnemo ljude na koje imamo određenu reakciju, koja je negativna, tada zapravo u njima vidimo nešto što je naše, a što nam se ne sviđa baš najbolje. I najčešće u takvim trenucima znamo izreći nekakvu kritiku ili osudu koja je usmjerena na tu drugu osobu koja stoji ispred nas i sa kojom smo u interakciji. Ako želimo preispitati sebe, prihvatimo ovu činjenicu da jednostavno mi u svijetu oko sebe vidimo ono što mi jesmo, tada ćemo napraviti sljedeće. Možemo napraviti sljedeće. A to je da prvo definiramo što je to što nam smeta kod te druge osobe, što je to što primjećujemo, što nas iritira. I da to definiramo u jednoj rečenici, recimo, ona je takva i takva. A onda da pogledamo na koji način to što je ona takva i takva jeste naša tema. Što se to nalazi u nama što ima istu tu značajku ili neki čimbenik koji je vrlo važan za upravo taj aspekt koji smo primijetili u toj drugoj osobi. Kako ćemo to napraviti? Tako što ćemo sebe pitati što za nas znači to kad je ona takva i takva. Dakle, što za nas znači, kad kažemo što za nas znači, tada vraćamo situaciju na sebe. Situacija više nije izvan nas, situacija je u nama i osjećaj u nama, definitivno. Od njega je sve i krenulo. Kada sebi damo taj odgovor što za nas znači, što je ta osoba takva i takva, zatim možemo sebe pitati kako mi sebe doživljavamo kad je ta osoba takva i takva. Zanimljive odgovore ćemo dobiti i spoznati nešto o sebi. Na taj način ćemo suočiti se sami sa sobom i sa svojim nekakvim unutarnjim stanjima koja su negativna i koja stvaraju negativna mišljenja o sebi. Jer mi u svijetu po sebe definitivno vidimo samo sebe jer je svijet zrcalo nas.